i Sina i Svetoga Duha. Amen. Jedna od prevara ovoga svijeta jeste i kad na određenim mjestima, određenim situacijama, povodom različitih događaja koji sabiraju dezorijentisani narod, naiđemo na oznaku VIP. Vrlo interesantna ličnost. U taj autobus ne ulazi bilo ko, nego on. Posebne ličnosti, vrlo interesantne. U tom separeu, u tom ekskluzivnom restoranu ili noćnom klubu ne možeš da sjediš ti, nego on. Ne možete vi, nego on. Tim avionom, tim putem, na taj način ne može običan narod, nego VIP, društvo i osoba. To je, braćo i sestre, jedna od jeftinih prevara bijednoga svijeta. Vidite, u crkvi to ne važi. Onaj koji je najvažnija ličnost u svima svjetovima, kako je klicao vrlo važni Ava Justin, koji je dobro znao da procijeni ko je bitan, a ko nebitan. Ko daje biću i životu smisao, a koga oduzima, koga ima, a koga nema. Ovdje u crkvi svi smo mi, braćo i sestre, bitni. Svi smo mi VIP osobe iz ugla svetog oltara. Nema tu razlike. Ovdje je takva osoba koja dolazi iz oblasti tame, obmane, prevare, ona ne može da zauzme to mjesto. Slava koja mu je tamo namontirana, jer to đavo zna i tekako vješto da uradi, ti namontira neku slavu, da ti okači neko tobož veliko ime, da te ubijedi u tvoj značaj, u tvoju vrijednost, u tvoju moć. Kad dođemo u ovo polje, sve to nestaje. Ne važi, prosto ne važi, uključujući i mjesto koje zauzimaš. Mi vrlo često, ali ne slušajući sveto evanđelje, odstupamo, a nije zavud Gospod tamo finu evanđelju ukazao, a mi to, a ne samo to, nego i mnoge druge njegove zapovijesti uporno kršimo. Pa kad dođe neka svjetska veličina, mi se njim gore na čelo trpeze. Ima zlatni prsten, ima zlatne felne na automobilu, ima zlato u zubima, zlato u trezorima, pa nas taj lažni sjaj, nas koji ovdje živimo, gdje teče zlatna rijeka blagodati, pa djeluje na nas. I onda pravimo razliku, pa smatramo da on treba da bude u čelu, a neki naš prosti čovjek, on ako se snađe i gdje se snađe. U Svetom evanđelju sam Gospod kaže i zabranjuje, strogo zabranjuje da pravimo tu razliku.
To što je ti praviš, on kaže meni, ukoliko pravim i dozvoljavam sebi takav propust, to je tvoj problem. Taj čovjek meni, kaže Gospod, nije ništa bitniji i manje interesantan od bilo kojeg drugog. Eno od onog tamo vidi ga, gdje ga svi preziru, gdje nisu ni primijetili da je došao. Ni fizički, a kamoli o njegovim duhovnim potrebama. Zato nemojte da pravite tu razliku. Neka sjedi ta vrlo interesantna ličnost tamo na kraju, to jest neka jede na drugoj ili, ako je baš mnogo važan u svijetu, neka jede na trećoj trpezi. Neka se smirava polako. Po čemu je on bitan ovdje? Šta on to ima, te ga tako čini bitnim? Te moramo ovdje u Stasidiju da ga sjednemo ili da se uzdržavamo da ga ne sjednemo tu na tron vladičanski ili da ga popnemo gore u gornje mjesto. Po čemu? Po vjeri, po vrlini, po svetosti, po blagodati. Obično ničega od toga nema. Samo prazna slama i mlaćenje njom. Ne može to u crkvi da prođe, braćo i sestre. Ovdje smo svi bitni. Vrlo bitni. Pazite, evo pogledajte. Oni koji zauzimaju ta mjesta u svijetu, VIP pozicije, njih ovdje uopšte nema. Nema ih nići. Te limuzine, sjajne, magične, njih nema na parkinzima svetih Božih hramova. Sem u onim izuzetnim prilikama, kad nešto manevrišu, kad nešto bi i ne bi. I to bude vrlo rijetko, nema ih u ovom trenutku. A ovo je najvažniji trenutak. Trenutak, odnosno vrijeme, kad se služi Gospodu, kad se služi sveta liturgija. Vrlo važan trenutak u vremenu, jer nam donosi samu vječnost. Onako ipostasno, imamo ličnost koja je vječna, koja vječnosti daje smisao. Jer zamislite vječnost van ličnosti. To je ono što nam nude hinduističke filosofije. Vječnost bez ličnosti. Kukala ti majka. Sve je bolje od toga, braćo i sestre. Ovdje je ipostasna vječnost. Vječnost kroz ličnost. I ovdje treba biti. Danas treba ovdje biti. Vrlo je važno biti ovdje gdje je on takav. Moćan, istinit, svet, blag, bogat, čovjekoljubiv. I jedinstven, drugoga nema. Sve te ličnosti tako vrlo važne u odnosu na njega, kao da ne postoje, braćo i sestre. Svijet sa svom tom svojom slavom u odnosu na božansku slavu, kao da ne postoji. Vjerujte. Mada bi nekima bolje bilo, kako sam on na jednom mjestu reče, da se nikad rodili nisu. U odnosu na ono što su jadnici svojom voljom izabrali. Mislimo na život u grijehu koji vodi
po njegovim riječima, vratite pažnju, nisu to neke, eto tako, slobodne procjene. Nisu u pitanju neke pretpostavke i analize. Nije u pitanju projava pogađačkog duha nekog vidovnjaka. To je, braćo i sestre, riječ onoga koji vidi. Ma to je riječ onoga koji će ti reći gdje ti je mjesto. To ti on govori. Ako se ne pokaje, ćemo završiti u ognjenom jezeru i da će te muke biti neizrecive i vječne, braćo i sestre.